Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege. Evo ja bih danas ispred kluba HDZ-a nešto progovorio o cestovnoj infrastrukturi, odnosno o dva projekta koja su ključna za Karlovačku županiju, grad Karlovac, Sisačko-moslavačku županiju. Posljednjih godina svjedočimo, možemo reći, povijesnim ulaganjima u cestovnu infrastrukturu. Vlada RH sukladno i strategiji prostornog razvoja RH 2017.-2030. realizira projekte o kojima se desetljećima govorilo, koji su se obećavali, od širenja mreža autocesta do izgradnje brzih cesta i obilaznica, tunela. Jasno je da je prometna povezanost nulta točka svakog govora o razvoju i kvaliteti života. Svako ulaganje u prometnu infrastrukturu, posebno u brze ceste, ima svoju vrijednost i težinu, pogotovo za stanovnike područja gdje se ti projekti provode. Držim da je sadašnja Vlada RH upravo brinući o ravnomjernom ulaganju u cestovnu infrastrukturu iz svoje nadležnosti pokazala i pokazuje da brine o svim dijelovima Hrvatske. Kao gradonačelnik Karlovca mogu o tome svjedočiti i u projektu obilaznice Turnja, predgrađa grada Karlovca, koji je svojim završetkom donio sigurnost, ali i snažno podigao kvalitetu života i u drugim gradskim četvrtima i mjesnim odborima. Jasno je da novi projekti kao i održavanje postojeće prometne infrastrukture državnih cesta iziskuju značajna sredstva kao i vrijeme. U tom kontekstu istaknuo bih važnost dva projekta koji su još uvijek na razini studijsko-projektne dokumentacije, a sigurno su projekti koji garantiraju razvoj, prometnu povezanost RH. Jedan koji nije samo značajan za grad Karlovac, odnosno više za Karlovačku županiju, već i za Sisačko-moslavačku županiju, to je brza cesta Popovača, Sisak, Glina, Slunj, Ogulin. A drugi projekt je nastavak rekonstrukcije i izmještanje državne ceste D36 od Pokupske Blatnice, Koretinja Šišljavić do kanala Kupa-Kupa ukupne duljine 6,7 km. Izgradnja brze ceste Popovača-Ogulin planirana je u strategiji prostornog razvoja RH, a nama u Karlovačkoj županiji to je jedan od strateških projekata i to ne slučajno. Ta bi cesta puno značila za deprivirana područja Karlovačke županije, Vojnić, Cetingrad, Slunj, Tounj, Josipdol, ali i za grad Ogulin. Dakle, preko Banovine bi se direktno povezala Slavonija i Lika, što bi itekako pomoglo i Sisačko-moslavačkoj županiji. Ova cesta za nas u Karlovačkoj županiji garancija je nastavka razvoja županije, demografske obnove i razvoja gospodarstva. Važno je napomenuti da je Karlovačka županija kao i Sisačko-moslavačka županija sa svojim službama maksimalno na raspolaganju kako bi projekt od studijske dokumentacije krenuo dalje. Što se tiče rekonstrukcije i nivelacije D36, u ovom trenutku traje rješavanje imovinsko-pravnih odnosa gdje smo mi sa razine Gradske uprave grada Karlovca sporazumom sa Hrvatskim cestama preuzeli rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. U ime Hrvatskih cesta mogu potvrditi da smo i uz podršku Vijeća mjesnog odbora Šišljavić i zaista jednim kvalitetnim razgovorom sa mještanima odradili skoro 90% posla rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, ima preko 200 parcela. Ovaj projekt nije samo rekonstrukcija prometnice, već u jednom dijelu njenim podizanjem i izmještanjem omogućit će se da na višim vodostajima Kupe ta državna cesta bude prohodna. Svaki put kad je Kupa na visokim razinama, onda uglavnom mediji izvještavaju upravo o tom dijelu grada Karlovca, o Koritinji, a već na 650 vodostaja ta državna cesta je neprohodna. Uzimajući u obzir da u Hrvatskoj ima puno potreba za i brzim cestama, a svjedočeći i radovima i po Slavoniji i po Istri, Dalmaciji i nakon rješavanja obilaznice Turnja, držim da ova dva projekta i jesu strateški projekti, ali isto tako držimo da i oni moraju dobiti onu svoju važnost upravo zbog svih stanovnika, prije svega Karlovačke županije, Sisačko-moslavačke županije, a onda i samim tim grada Karlovca. Jer sve one gužve koje se događaju za vrijeme ljetnih mjeseci kad Slavonci kreću na more ili se vraćaju s mora, jedan od razloga je što moraju preći preko Zagreba. Ova cesta bi riješila da ne moraju ići na Zagreb, nego se sa autoceste A3 mogu spojiti na autocestu
A1 kod Ogulina.